Ovo je već tradicionalno 14. okupljanje gdje se nagrađuju od grada Rijeke, našeg gradonačelnika, djeca i mentori koji su osvojili vrijedna postignuća na međunarodnim državnim natjecanjima i to prva, druga i treća mjesta. Lijepa je tradicija, ponešto se mijenja, ali u svakom slučaju lijepo je da se vidi da postoje i mentori i djeca koji ulažu u sebe i koji svojim dobrim radom znaju proslaviti i svoj grad i svoju školu. Imamo jako dobrih rezultata. Ja sad točno ne mogu govoriti o brojkama, iako jesam upućena u većinu tih rezultata. Ostvarujemo lijepe međunarodne rezultate i to nisu jednoobrazne, dapače, od umjetnosti do znanosti, do tehničke kulture, i mislim da između ostalog i tu smo jaki. I ono što se meni sviđa, da godinama već primjećujem da jedan dio ljudi je uvijek isti, što znači da im se još uvijek radi u školama i s djecom. Eto, meni se to sviđa. Danas mi odajemo priznanje na neki način i našim osnovnim školama i našim srednjim školama. I ono što me posebno veseli, zapravo postoji jedan visoki uspjeh u onim predmetima za koje većina učenika smatra da su malo problematični, a to su iz prirodnih, znači znanosti. Vidimo da se puno radi, da su djeca motivirana, i to je nešto što svakako treba poticati, što treba pohvaliti, što treba istaknuti, jer u konačnici tu negdje leži perspektiva, vidimo paralelno da jača naše sveučilište, znači takvi mladi kapaciteti su i zaista ponos ovog grada. S obzirom na područja i različitost područja, uloženi različiti trudovi, različite kompetencije, ali zaista nijedan ne možemo reći da vrijedi više ili manje. Imamo i onih koji su ekipni, pojedinačni, ali je tu zapravo danas negdje kruna onog sustavnog i redovitog rada. I bilo bi krajnje nepravedno u konačnici jedne istaknuti u odnosu na druge. Činjenica je da iz godine u godine broj mentora i učenika koji su nagrađeni na različitim natjecanjima raste, što znači da se u našim školama velika pažnja posvećuje upravo onima koji žele i više od onoga što dobiju kroz redovni sustav obrazovanja, i naravno da je naša obveza da ih u tome potičemo, a to i činimo ovakvim dodjelom priznanja. Ovu najbitniju nagradu sam dobila, prvu nagradu međunarodnu, na natječaju Mlada Vilenica za pjesmu Sloboda. U tom natječaju sam dobila i put u Irsku, to sam bila u 10. mjesecu sa tatom i profesoricom i stvarno je bilo predivno. To znači da pjevaš? Ne, napisala sam pjesmu. Znači tekstopisac? Da. Mogu reći da imam sigurno nekog talenta, ali moja profesorica, mentorica Irena Peć, ona me potakla da radim i stvaram te radove, jer inače ne bi ništa napravila. Ali bez ljubavi nema ništa. Da, pa volim to i stvarno, drago mi je.